Zapovjed za napad izdana je u 5 sati ujutro. Oluja je krenula napadom na 30 taktičkih pravaca. 5 profesionalnih gardijskih brigada počelo je probijati neprijateljske crte na 5 udarnih pravaca. Čak 2 brigade paralelno su nadirale prema Kninu. Istodobno, zrakoplovi napadaju ključne zapovjedne centre i centre veza. Pogodci su bili direktni. Pogodci su bili sa takozvanim nepametnim naoružanjem, dakle nevođenim bombama. Ono što smo mi radili sa tim nevođenim bombama, Zapad radi sa PV, Maverickom i ostalim bombama. Prvi gardijski zdrug izvršava desant u dubini područja oko Knina. Specijalne postrojbe Ministarstva unutarnjih poslova kreću se s Velebita u neprijateljsku dubinu i boreći se prsa u prsa s teroristima odsijecaju sve važne komunikacije koje spajaju sjever i jug. Dok se Hrvatska budi, samo rijetki slušatelji najranijih vijesti znaju da je započela najopsežnija akcija u povijesti moderne Hrvatske. Prva bitka toga dana već je dobivena. Uništeno je radiorelejno čvorište Čelavac i oslobođen je Sveti Rok. Krenuli smo sa 1400 metara nadmorske visine i najveći otpor doživjeli na prevoju Mali Alan, vršine Mali Alan. Tu je obranu davala prva bojna 9. gračatske brigade i pred sobom smo na tom samo uskom segmentu, te jedan uski prostor, ali izuzetno konfiguracijski težak. Tu je bila jedna satnija i tu večer smo znali da su doveli drugu satniju kao jačanje. Kada smo krenuli i metar po metar je bilo napredovanje. Tu su se vodile borba prsa u prsa, gdje je gotovo izginula čitavo njihova satnija. Kada je popustio taj otpor, jednostavno došlo do proboja, nezadrživog proboja, dobrom fizičkom pripremom, specijalci su napredovali gotovo 12 km pješačkog boja, što je gotovo bilo nezamislivo. I dok na bojišnici teku prvi sati akcije, u Zagrebu traje užurbana diplomatska aktivnost. Sastanak Akašija i Šarinića, sastanak ministra vanjskih poslova Granića sa svim diplomatima akreditiranim u Hrvatskoj i na kraju sastanak Stoltenberga i Šarinića, u kojemu ženevski pregovarač još uvijek ne želi priznati neuspjeh. I dalje čvrsto vjerujem da postoji jaka mogućnost mirovnih pregovora. Hrvatske su vlasti nakon 4 godine strpljenja rezolutne. Ja sam već jutros kazao da su te igre koje su Srba, koje su dovele do ove situacije i prisilile Hrvatsku da povuče jedan takav potez, da su takve igre mi više ne možemo tolerirati i uvjet je da polože oružje i da priznaju ustavno-pravni sustav Republike Hrvatske. Prema prvim reakcijama građana čini se da i cijela Hrvatska dijeli ovo mišljenje. Naš narod kao i svaki nama pravo na slobodu i sredstvima opravdanim dođe do svoje slobode potpuno. Sve smo pokušali, ništa se više nije moglo, svi smo toga duboko svjesni. Tijekom dana vijesti sa terena su škrte. Ipak već u podne objavljeno je kako je hrvatska vojska i policija uspješno probila neprijateljski obruč na svih zadanih 30 taktičkih pravaca. Dubina prodora hrvatskih oružanih snaga je između 5 i 15 km na liniju, dakle, pobunjeničkih i terorističkih pripadnika. Iza šture izjave kako su neprijateljski topničko-raketni sustavi potpuno isprekidani i destabilizirani, za vojne znalce krila se rečenica koja je značila neprijatelj je obezglavljen. Dakle, bio je zadaća probiti na izabranim pravcima prvoga dana, to je prikazano ovo crvenom crtom, tako da se uđe u njegovu dubinu 5 do 6 km. Na nekim prostorima bilo je i više plana operacije. Znači već je polučen taj zamah operacije koji je bitan na razini strategijskog promišljanja. Zbog toga je narušen potpuni sustav veza protivnika kako na taktičko, tako i na strategijskoj razini. Zato između ostaloga i uništen na Čelavcu, ne slučajno, jer je povezivao Dalmaciju sa sjeverni dio, uništeno je
Petrova gora, Zrinska gora, tako da naprosto zapovijedanje između korpusa protivnika nije postojalo prvoga dana. Već prvog dana akcije Centar pobune Knin potpuno okružuju profesionalne brigade uz pomoć domobranskih postrojbi. U gradu se uništavaju vojni ciljevi i pomoćna industrijska postrojenja. I ovdje, ali i na cijeloj crti, ista je zapovjed: poštedjeti civile i njihovu imovinu. Već prvog dana zarobljavaju se velike količine vojno-tehničke opreme, streljiva i vojnih sredstava. Iz cijele države od ranog jutra predsjedniku Tuđmanu, vrhovništvu i vladi stižu deseci pisama potpore. 4. kolovoza cijela je Hrvatska bila jedna i pogled je bio upućen u samo jednom smjeru, prema onih 200.000 mladića, hrabrih vitezova rata koji korak po korak gaze dalje. Prvi dan ove operacije odvija se sukladno planu. Samo da vam kažem da po našim informacijama kojima raspolažemo iz neprijateljskog stroja izbačeno je 760 vojnika, dočasnika i časnika takozvane vojske Krajine. Svi gradovi na okupiranom području su opkoljeni ili poluopkoljeni. U međuvremenu stižu i prve reakcije iz svijeta. And their actions are intended, among other things, to stop that. We hope that's successful and that the Serbs will stop their offensive in Bihać. We have urged the Croatian government not to extend their offensive beyond that objective. And we'll be watching very carefully in the days ahead to hope to see that happens. We do not want to see this war widen, and there is some great danger of the war being widened by Croatia and even the danger of Serbia coming in. Do noći hrvatske oružane snage osvajaju 720 četvornih kilometara prostora. Ipak, borbe ne prestaju sve do jutra.